Hercegovini nastavljaju se negativni demografski trendovi. Nacionalna agencija za statistiku objavila je sredinom ožujka podatke za prošlu godinu. U 2017. u Bosni i Hercegovini rođeno je 29.158 osoba. U odnosu na godinu ranije, broj rođenih manji je za 118. U 2016. bio je 29.276. U istom razdoblju umrlo je 36.336 osoba. Godinu ranije taj je broj bio manji za 35.530 osoba. Prirodni prirast negativan je već više od desetljeća. Bosna i Hercegovina je zbog omjera broja rođenih i umrlih samo tijekom 2017. godine izgubila 7.178 stanovnika. Veliki problem za zemlju predstavljaju i sve brojni odlasci u zapadnu Europu. Iako nema službenih podataka, nevladine udruge poput Unije za održivi povratak navode da BiH u prosjeku napusti od 30 do 40 tisuća osoba na godinu. U 2017. taj broj iznosi oko 35 tisuća, podsjetimo, Bosna i Hercegovina ima 3,5 milijuna stanovnika. Procjenjuje se da se iz Bosne i Hercegovine u posljednje 3 godine iselilo 150 tisuća osoba. Nekada su na rad u inozemstvo odlazili samo muški članovi, a danas cijele obitelji i to uglavnom s kartom u jednom smjeru. Posljedice su najvidljivije u mjestima s većinski hrvatskim stanovništvom jer je vlasnicima hrvatskih putovnica olakšan pristup tržištu rada u Europskoj uniji. Priču iz Livna donosi Nadina Mališbegović. Kada je u Livnu pokrenuo inovativni projekt proizvodnje solarnih sistema, raspisao je konkurs za prijem radnika strojarske struke. Probrao sam nekoliko ljudi, njih je bilo tada 5-6, od njih odabrat, i rekao sam da ću zvati krajem prvog mjeseca. I ja sam ih pozvao krajem prvog, da li krajem prvog ili početkom drugog, to je sad manje važno, no međutim nikoga od navedenih nisam mogao dobiti. Iz razloga što su svi otišli njegov. Njegova radionica sad je zbog toga prazna, projekt privremeno zaustavljen. Da ne bi naišao na isti problem pri novom zapošljavanju, poboljšao je uslove rada, ali to nije nikakva garancija, kaže. Moj pradjed je rođen u Turskoj. Moj djed je rođen u Austro-Ugarskoj. Moj otac je rođen u Kraljevini Jugoslaviji. Ja sam rođen u socijalističkoj Jugoslaviji, a moje najmlađe dijete u Bosni i Hercegovini. Svima nama jedno zajedničko. Svi su rođeni u Livnu. Ovoga puta se nešto drugo događa. Livnjaci se rađaju negdje drugdje, nisu više u Livnu. I kada hoćete da pogledate, jedno Livno ima od Trogira do Makarske, drugo je Livno od Zaprešića do Dugog Sela, a treće je Livno oko Frankfurta. Da je to sve Livno ovdje, Livno bi brojalo otprilike oko 150 tisuća stanovnika. Prema popisu iz 2013. Livno ima 34.000 stanovnika. Hajrudin Gromilić, koji je godinama pisao o Livnu, smatra da je taj podatak daleko od istine. Poziva se na podatke župnog ureda koji nedvosmisleno pokazuju da stanovništvo s ovih prostora nestaje. Oni kažu da otišlo 12.000 Hrvata poslije rata. Bošnjaci i njih 1.000 fali Srba više od 3.000. Bilo je 3.874, sad je došao svaki 15, a najmlađi je 60 godina. Dakle, grad, opština Livno izgubila 20.000 stanovnika. I trend je, kaže, da i dalje iseljavaju u Njemačku, Kanadu, Irsku. Pretužan sam jer kome ćemo ostaviti ovo što imamo? Stjepana je jedan put spakovala kofer, ali nije otišla. S nevladinim sektorom danas nastoji podstaći promjene. Uz opću apatiju i nezaposlenost čini se, kaže, nemogućim. Ja se još uvijek bavim opasnom mišlju da odem odavde. Iako Livno je meni najljepši grad na svijetu i meni su predivni ljudi ovdje. Ja volim svoj grad i volim svoju državu, ali stvar je stvarno da dođete u trenutak kada vidite da nemate budućnosti. Pogotovo za osnivanje obitelji, za neke dublje teme, stvarno ovdje nemate materijala da radite, nažalost. Lokalna vlast ne smatra da je situacija u Livnu teža nego u ostatku zemlje. Iz ureda gradonačelnika tvrde da brojke o nestalima sa ovih prostora nisu tačne, no sam gradonačelnik nije želio govoriti za Al Jazeeru. Opozicija s druge strane ukazuje na to da je stanje alarmantno. To je njima teret, a to je njihov produkt.
To je rezultat njihove vladavine. Svi ti odlasci jednako je njihova vladavina. HDZ-a i SDA. Lošoj demografskoj slici pogoduju i statistike po kojima je broj umrlih u Livnu u prošloj godini bio dvostruko veći od broja rođenih. Nadina Malić-Begović, Al Jazeera, Livno. Amila Sačić iz Instituta za razvoj mladih KULT rekla je da je glavni razlog za odlazak mladih više nije samo nezaposlenost. Već sada kada ih pitate, opet ostaje negdje taj omjer da jednako žele otići, ali sada više ne samo zbog te nezaposlenosti, već zbog sveukupnog ambijenta koji im Bosna i Hercegovina nudi. Kada ih pitate zašto, kažu da u ovoj zemlji ne vide perspektivu, ali to isto govore i mladi iz Hrvatske, iz Crne Gore i Srbije, jer smo prošle godine u ljeto radili jedno istraživanje kojim su obuhvaćeni mladi iz zemalja regije i svi oni kažu da odlaze zato što u svojoj zemlji ne vide perspektivu, zato što ne vide da će biti bolje, nisu zadovoljni time što im se konstantno nacionalna pitanja u dnevnom diskursu plasiraju, nisu zadovoljni obrazovnim sistemom, nisu zadovoljni zdravstvenim sistemom, prevelikim prisustvom korupcije, pa tek onda negdje na šestom ili sedmom mjestu imamo to pitanje nezaposlenosti. Što znači da bi nam to zaista trebao biti neki alarm da se konačno uključimo i osvijestimo, jer ako nam nezaposlenost više nije osnovni problem, onda ne znam šta već trebamo raditi i šta to čeka da počnemo konačno djelovati.